U Hašane stigo Heto nastaviti započeto. Započe ga gdje Branko stade, da je teško ja ne znade. Da je pero nisam znao, vjerovao, strašna puška ubojita, batino me sada maze, ko za vrijeme druga Tita. Sve dok pišeš, što bi oni čuti htjeli, se dotaćeš od njih jesti njihov gorki lebac bijeli. Protivit se to sam znao i život mi za pravdu dao, ali ne vrijedi i ne vrijedi, jer dobro je drugoj bijedi da cipela njima ližu, ruke dižu sve do neba, gospodaru roblja treba, poslušnika, izdajnika, svoje djece protivnika. Od tereta i od bijede groblje nam se popuniše, na krstačama datum stoji 50 prevališe. Sve jasnije vidim sebe, Brankovim ću putem ići, samo ne znam na tom putu dokle ću jadan stići. Poštovani prijatelji, sretali se u zdravlju, u miru i u dobroti ljudske riječi. Jedino što imamo na ovom svijetu, to je riječ. Ona nas dočekuje i ona nas ispraća sa svijeta. Što bi rekao veliki srpski pjesnik, isto se zove Branko, tragičan pjesnik, Branko Miljković, kaže: oni koji imaju svet, neka misle što će s njime. Mi imamo samo reči i divno smo se snašli u toj neimaštini. Ja se zahvaljujem gospodinu, kolegi Srećku Marčeti, koji me pozvao ovdje da se zajednički prisjetimo stvarno velikog pisca i pjesnika Branka Ćopića. Imao sam sreću i čast da sam poznavao Branka, da sam diljem Jugoslavije s njim nastupao po školama, po domovima kulture, i s njim, i s Jurom Kaštelanom, i Cesarićem, i Decankom Maksimović, i Mirom Alečković, Skenderom Kulenovićem, i da vam Vesnom Parom da vam ne nabrajam. Branka sam gledao kao svetilju. Ja kad sam kao gimnazijalac dolazio gore na Kozaru, na Mrakovicu, bio sam nagrađen neki moj rad, tad sam ga upoznao. Mislim, Branko je bio čudo. I ja sam tad odlučio ići njegovim putem, ići ljudskim tragom. Kako da vam kažem, riječ je naše najveće dobro i naše najveće zlo. Mnogi se olako služe riječima. Lako je riječima donositi vatru i mržnju. Riječima treba donositi mir i razbor. A Branko je bio od takvih pisaca. Ovo što je govorio gospodin načelnik, da je Branko stvarno svjetski, istina je. Branko je u Rusiji preveden u milijonskom tiražu. U Njemačkoj je u milijonskom tiražu. On je bio vrlo omiljen pisac mladih ljudi, svuda i stari po svijetu. I čudo je zašto se odlučio da takav korak. Baš sam našao, vi znate njegovo poznato pismo, kolegu pisci, oni su bili i prijatelji, Zid Izdaroviću, koji je ubijen u logoru Jasenovac. Pa njemu Branko piše: dragi moj Zio, znam da pišem pismo koje ne može stići svom adresantu, ali se tješim time da će ga pročitati bar onaj koji voli nas obojicu. Kasna je noć i meni se ne spava. U ovo gluho doba razgovara se samo s duhovima i uspomenama, a ja evo razmišljam o zlatnoj paučini i srebrnoj magli tvojih priča i o strašnom kraju koji te zadesio u logoru Jasenovac. Pišem, dragi moj Zio, a nisam siguran da i mene jednom ne čeka sličan kraj u ovome svijetu po kome još putuje kuga s kosom. U svojim noćima s najviše mjesečine ti si naslutio tu apokaliptičnu neman s kosom smrti i progovorio si njoj kroz usta svog junaka Brke. Jednog dana ti si je vidio realnu, ovo zemaljsku, ostvario se tvoj strašan san, tvoja mora. Tih istih godina ja sam slučajem izbjegao tvoju sudbinu, ali evo ima neko doba kako
kako me za mojim radnim stolom osvoji crna slutnja. Vidim neku noć prohladnu sa zvijezdama od leda kroz koju me odvode neznano kud. Ko su ti tamni dželati u ljudskom liku? Jesu li slični onima koji su tebe odveli? Ili braća onih pred kojima je otišao Goran? Zar to nisu tamne Kikićeve ubice? Kako li smo nekada zajedno dječački i lirski zaneseni tugovali nad pjesnikom Garsijom Lorkom i zamišljali ono praskozorje kad ga odvode bespovratno pustim ulicama Granade? Bio sam skori dana i u Granadi, gledao sa brijega osunčan kameni labirint njenih ulica i pitao se na koju su ga stranu odveli. Opet si tada bio pored mene, sasvim blizu, i ne znam ko je od nas dvojice šaputao Lorkine riječi pune jeze, crni su im konji, crne potkovice. Umnožavaju se po svijetu crni konji, crni konjanici, noćni i dnevni vampiri, a ja sjedim nad svojim rukopisima i pričam o jednoj bašti sljezove boje, o dobrim starcima i zanesenim dječacima. Gnjuram se u dim rata i nalazim surove bojovnike golubljeg srca. Prije nego što me odvedu, žurim da ispričam bajku o ljudima. Njeno su mi sjeme posijali u srce još u djetinjstvu i ono bez prestanka niče. Cvjeta i obnavlja se. Pržile su ga mnoge strahote kroz koje sam prolazio, ali korijen je ostajao životvoran i neuništiv. I pod sunce ponovno isturao svoju nejačku zelenu klicu, svoj barjak. Rušio se na njega oklop tenkova, a štitio ga i sačuvao prijateljski povijen ljudski dlan. Eto, o tome bih zio da šapućem i pišem svoju bajku. Ti bi najbolje znao da ništa nisam izmislio i da se u ovome poslu ne može izmišljati, a pogotovo ne dobri ljudi i sveti bojovnici. Nažalost, ni one druge nisam izmaštao, mrke ubice s ljudskim licem. O njima ne mogu i ne volim da pričam. Osjećam kako se umnožavaju i rote u ovom stješnjenom svijetu. Slutim ih po hladnoj jezi koja im je prethodnica. I još malo čini se pa će zakucati na moja vrata. Neka zio. Svak se brani svojim oružjem, a još uvijek nije iskovana sablja koja može sjeći naše mjesečine, nasmijane zore i tužne sutone. Zbogom, dragi moji, možda je nekome smiješna moja starinska odora i pradjedovsko koplje i ubogo kljuse koje ne obećava Bog zna kakvu trku. Jah, šta ćeš?